Zdravo drage moje, danas ću da vam pokažem jednokomponentno raspucavanje, odnosno radit ćemo raspucavanje sa ovim kadencinim krekl lakom. Tako da neću puno da gnjavim, nanijeću prvo krep traku, jer neću cijelu teglu da farbam. Nadam se da će se lijepo odlijepiti. Evo ovako. Ovako, znači zalijepila sam krep traku da mi boja ne prelazi. Zatim ću uzeti Brown Alhambra Art boju i natapkat ću teglicu. Ovako, ovaj donji dio. Kada radite jednokomponentno raspucavanje, uvijek vam ide jedna svjetla, jedna tamna boja, kako bi se pukotine lijepo vidjele, dok kada radite dvokomponentno, onda možete preko motiva i samo zapunite posle uljanom bojom, voskom ili šta već imate od patina. Evo ovako, ofarbali smo sve brown bojom. Sada ćemo da uzmemo krekl lak. Ono što je važno kada radite sa ovim krekl lakom je da ne ponavljate na isto mjesto. Znači kada ga nanosimo, sada ćete da vidite, znači ne nanosimo dva puta na isto mjesto, nego ovako pored, jer ondje gdje nanesemo dva puta on neće raspucati. Tako da vodite računa da se ne poklapa. Ovako, vidite. Evo ovako, ono je skoro suvo, znači ne puštam ga da se potpuno osuši. Sad je važno da se ni boja ne poklapa, znači da ne stavljamo dva puta na isto mjesto ni boju, odnosno ovako ćemo u manjim potezima, da bi to lijepo raspucalo. Ondje gdje budemo prelazili bit će nam manje pukotine, odnosno vjerovatno ih neće ni biti. Tako da ćemo ovako, vidite kako to već raspucava. Znači u kratkim potezima vidite kako se pukotine već javljaju. Sad neću stavljati pauzu kako biste vidjeli cijeli postupak raspucavanja. Znači ono što sam rekla, jako je važno ne ponavljati prelaz. Jer većina ovih kreklova ne uspije upravo zbog tog ponavljanja. Evo ovdje ćemo ponoviti pa ćemo se nadati da će da raspuca. Uglavnom, evo vidite znači kako se pukotine javljaju. Ja se nadam da je jasno na kameri. Vidite. Malo mi je svijetao snimak. Kad se osuši, ovo će sve da bude raspucano. Evo ih, znači kada se skroz osušila boja, vidite kakve su pukotine. Znači ono što je najvažnije, da ne idete sloj preko sloja kad nanosite. Ja sam sad ovdje pripremila jedan mali motiv od salvete koji ću da nalijepim na teglu, ovako. Naravno koristit ću Irko mlakova, čisto je to sitnica da imamo malo ružica po tegli. Ovako. Naravno od sredine ka krajevima. Evo vidite. Na ovaj način, kao što već znate, salvetica se ne gužva. Ja je nisam nalijepila skroz na sredini, ali nema veze. I usput ćemo da prelakiramo ovo što smo radili. Možete koristiti lak u spreju, ali njega uglavnom koristim za dvokomponentno raspucavanje. Evo ovako, vidite kako to trenutno izgleda. Nešto mi je previše svjetla kamera, opa, ovako. Vidite, opet ode, nema veze. Evo ovako, sada ćemo da skinemo ovu zaštitnu traku
Skidam je lagano jer ne znam koliko se sve ovo uhvatilo. Evo ga. Trenutno izgleda ovako. Zatim imam ovaj kanap kojim ću da oblijepim gornji dio. Znači, za to ću da koristim silikon. Ovako. I idemo da oblijepimo. Ovako. Ona je obmotana. Evo, zaglavih ruku. Napravila sam neku mašnicu, valjda bi trebalo da liči na mašnicu od istog kanapa. I nju ćemo da zalijepimo ovako ovdje otprilike. Malo u stranu. Ovako. Vi ukoliko želite možete da dodate još po nešto. Ja neću ništa više da dodajem. Poenta je bilo da vam pokažem kako da dobijete savršene pukotine i gdje je zapravo ta greška koju svi mi pravimo kada radimo krekl lako. Toliko od mene za ovo druženje. Vidimo se opet ubrzo.